Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa, laudatu televizije. Kroz Josipov prozor zavirujemo Josipovu kućicu i pronalazimo jednu mladu damu, Katarinu Šelendić. Dobrodošli. Hvala vam puno Jeste na trenu. pozivu. Malo. <laughs> Studentica, ali tako? Tako je. Studentica prava i zapravo nalazimo se u vašoj župi, ali tako? Upravo tako. Koliko ima od, od od studija do vaše kuće? Pa nekakvih 15-ak minuta Minut, pješice. Pješice. Tako je, vi tu još malo pa možete na žičaru i slijeme i tako. I prvi put ovdje, ovdjela. Tako je. Dobrodošli. Hvala. Katarina, susreli smo se u nacionalnom svetištu Svetog Josipa. Hodočastili ste, bila ste predstavnica svoje župe, odnosno svog dekanata, na hodočašću mladih Zagrebačke nadbiskupije Svetom Josipu Kalovac. Znači, vi ste mlada i predstavnica svijetog dekanata. Pa po čemu ste to zaslužili? Pa eto. <laughs> tako i župnik ili je tako? Upravo Dobro. tako. Ajmo vas onda predstaviti. Studirate pravo? Tako je. Koja godina? E, druga. Na Zagrebačkom sveučilištu? Tako je, tako je. Dobro. Ali osim toga što studirate plavo, vrlo sta, pravo, vrlo ste, pravo, vrlo ste aktivni u župi. Što sve radite u župi? E, pa tako je. Znači, voditeljica sam zbora mladih. A osim toga, uglavnom, pomažem župniku. E, te bila sam jedno vrijeme čak i sa dok je naša e, sakristanka koja je Stalno To nije časna, jel? Da, nije Obišlo časna. Obično sakrisanka, netko misli to su časne sestre, jel? Nije, nemamo ih više mm -hmm. zadnjih šest, sedam godina. A kako dugo ste vi bili sakrisanka? E, tri mjeseca. Kako to izgleda biti sakrisanka? Baš me zanima. Pa, <laughs> mislim, nije to ništa sad tako specijalno. Uglavnom dođem nekakvih dvadesetak minuta prije krunice. E, pripremim sve što treba za misu. E, pripremim pjesme, e, pogledam čitanja. Pripremim krunicu, sve što treba, e, ništa. Ali to Trendu. svaki dan treba To je doći. svaki dan, da. Kad su mise vas Ujutro ili na večer? E, na večer. Uh -huh. Odnosno od ponedjeljka do petka je na a večer, isti. a subotom je ujutro. A nedeljom ste bili sa kristanka na svim misama onda? E, ne. E, svaka misa zapravo ima Slog. nekog tko je više zadužen za svoju misu. Moja misa je u 11. Uh -huh. To je bilo a ovo i prije. A kroz radni dan svaki dan? Tako je. Mlada cura pa redovito ide na misu. Da. Ali ima toga još? Ha, ima. <laughs> Zašto? Pa, Osim što ste bili sakristanka. Vjeratujem, to je to bilo kao nekakva nadogradnja i posljedica. Pa to je zapravo Vaš... počelo i prije. E, početkom zapravo tamo negdje korizme. To je bila neka moja već dugogodišnja želja da krenem napokon ono, svaki dan na misu. Ali s obzirom da sam prije išla od dvije škole, svaki moj pokušaj svakodnevnog odlaska na misu zapravo baš i nije bio moguć. Jer rasporedi su bili svakakvi. E, pokušavala sam uvijek kroz došašće krenuti svaki dan na misu. Međutim, kao idem ja na zornicu, to mi je super ujutro, sve stignem. Počela bi se razboljevati, ne bi mogla jednostavno izdržati takav tempo. I sad sam taman počela moliti, počela sam čitati cjelovito sveto pismo uh -huh. i počela sam moliti 30. dnevnicu svetom Josipu. I tako nekako, pa ajde, krenut ću ja svaki dan. Dvije škole, koje? E, glazbena i opća gimnazija. I završili ste oba dvije? Jesam. Uh -huh. Sa, neću pitati ocjenu, vjerojatno sve petice. Jesam, Nije sve, ali skoro. <laughs> e, Zato onda i vodite zbor, je li tako? Tako je. I nekako pravo je onda logični slijed nakon gimnazije uopće, li tako? Pa, tako je. Nemamo baš opcija. I je sad kogu. na faksu onda lakše? Pa je. Ima puno, puno previše slobodnog vremena. <laughs> Ozbiljno. Da. A što se tiče glazbe? Nešto dalje, ne? E, pa, za sad ništa, ali uvijek to je nekako kopka. Uh -huh to za sad ispunjavate vođenjem zbora tak. u Župi. Koliko ima pjevača u zboru? Pa zbor prolazi kroz dosta sad promjena, ali nekakvih desetak do petnaestak na se skupi nedeljom. E sad, upoznali smo ovako, studentica, vrlo aktivna u župi, župnikova desna ruka, kako sam uspio shvatiti sve prisuta, možda i češće nego župnik tamo, dobro. Sve pohvali župniku, je li tako? Koji tako. župnik? Ajmo ga sad spomenuti. Fra Marin Matančić. I super, je li? Najbolji. Dobro. E sad, 31. pobožnost Svetom Josipu. Otkud vam to i zašto? Pa s interneta. <laughs> da? vam kažem, da, nekako kako je tamo. Kako mladi ljudi dođu do toga? Je li to neko drugo me priča i ili šta je baš me... Pa ja sam zapravo googlala i meni je to došlo na kao evo 30 dnevni sa svetom Josipu i sada ja vidim malo šta je to. I onda vidim, ha, to je nekakva molitva koja se moli svaki dan, pa sad tog ima malo, puno, previše. A kao, ajde, imam vremena, budem ja to probala. I eto, tako kao, zašto bi molila? Razmišljala sam. Uh -huh. I onda sam shvatila kao da možda da trebam zapravo za sebe izmoliti nešto i odlučila sam moliti da mi Bog pomogne da vidim gdje sam kao i šta sam, koji je moj put i da molim za svoju obitelj. Mm -hmm. I tako, recimo, nakon tog 30 dana, mislim, bilo je teško, mislim, teško, ne da vam se uvijek. Izazov je da, Iza kad čovjek baš krene, da onda negdje baš prekine, ali tako? Pa je, ali tipa, tak sam počela i prošle godine čitati sve to pismo i nisam uspjela. Mm -hmm. Čitala sam tri mjeseca i stala sam. Mm -hmm. Međutim, ove godine uspjela sam i izmoli 30. dnevnicu Svetog Josipa i sada, valjda ću završiti, evo imam još malo više od mjesec dana, da završim cjelovito Sveto pismo. Nekako kroz tu 30. dnevnicu baš sam osjetila milost koja je zapravo došla poslije. Znači, krenula sam u tom nekom periodu svaki dan na misu. Krenula sam se češće ispovijedati i krenuli smo mi doma svakodnevno moliti. Vi ste bili inicijator? Pa između ostalog. Mislim, mama i tata to uvijek kao žele, ali nije to nikad bilo toliko moguće. Ali sad kak je korona i kak smo svi više doma, počeli smo jednostavno moliti. Uz vas, mamu i tatu, doma još imate... Dvije mlađe sestre. Slušaju vas. Ne baš. <laughs> ali zajedno mole mole. Mm -hmm. Znači, vi čak i niste imali nekakvu određenu, obično mole, cure da nađem dečka, nezaposlen da nađu posao, problemi sa ispitima da riješi taj ispit. Ovo je recimo bio dosta široki pojam, a zapravo vrlo važan za formiranje osobe. Pa tako je, zapravo tražim, mislim kao sad sam u tim godinama, imam 19 godina, tražim neki svoj put. Nisam ni sama sigurna što hoću, što neću. I ovo mi je bilo više onako kao nešto da ostanem uz Boga, da budem Bogu još bliže. I da se na neki način pomoću njega nekako probijem dalje. Dobro, i kakav je taj Sveti Josip? 30 dana ste na njega mislili, njemu se molili. Ste odgeli što je nešto o njemu? Pa, meni je Sveti Josip inače drag svetac. Zašto? Pa ne znam, nekako me njegovo... Eh, on je osoba koja je zapravo bila na neki način blagoslovljena time što mu se Bog objavio i rekao podario, mi, podario je svoje dijete njemu. Znači, on je osoba koja je primila od Boga nešto i odazvala se na taj poziv. Iako mu je to prije stvaralo problem. Tako je. Ali dakle, dobro je učio... gotovo nemoguću situaciju. Marija je trudna. Jedan propovjednik, često slušam tamo, kaže jedino što je bio siguran da nije bio s njom. Da. A sad treba prihvatiti. Na kraju ovo sve nekakvo nadogradnje. To Bog, i, evo sad tak ja, ono, izaziva tebe malo propovjednika u meni, da kad se čovjek u tim teškim situacijama preda Bogu i daje Bogu, onda on daje i puno više nego što smo uspjeli moliti. Upravo tako, da. Dobro, još nešto što ste otkrili u Svetom Josipu? Pa ništa, meni se sviđa on i nekako postao mi je draži kroz tu molitvu. I sada nekako isto, nedavno sam hodočastila u Svetište Svetog Josipa. E, to, to je moje sljedeće pitanje, ne, taj ne, dojam i... Je to prvi put? Prvi nije, pa što... nije. Bila sam s obitelji. Uh -huh, dobro. Ne znam, nekako... Postao mi je bliži i kao on je... Jo, Josip je kao jedan zapravo poput nas svih ostalih, ali on je odlučio prihvatiti Božji poziv i zapravo to, taj nekakav izazov koji mu je Bog dao, jednostavno, da je želio uroniti u njega i onako, baš se predao Bogu. I to je možda nešto što zapravo mi svi tražimo. To da se možemo samo tako predati Bogu. E, sasvim konkretno pitanje. Vaš dječji zbor ima koju pjesmu Sveta Josipa na repertuaru? E, ja vodim zbor mladih. Zbor mladih, dobro. E, pa mi u crkvi pjevamo svaku sredu, mislim, ne konkretno moj zbor, ali e, naše drage bake, e, pjevaju e, Josipe Ovoća Sveti. To je svaku srijedu na repertuaru. i izbor mladi dobiti... Mislim, ja ti imam problema sa svojim mladima. Isto ih moram tjerati. da pjevaju. Ne, ne, izimu. ne, Trenutno nemamo, ali o, sad ste me izazvali. I jesam, <laughs> yes, to sam i tio. <laughs> <laughs> Ništa, mogli bi. Evo, pa onda možda ćemo koji put izboru gostati, pa ovaj Može... ili ovdje. E, hvala lijepa na gostovanju, hvala lijepa na ovom iskrenom svjedočanstvu i vidimo se pri Svetom Josipu u Karlovcu, bilo sa zborom, bilo sami i neću vam davati nikakve nakane. Možda je baš to najbolje imati povjerenja u Svetog Josipa koji zajedno s Marijom vodi do Isusa Krista. Hvala vam. Pojde budite uspješni dalje i na pomoć župniku i sve ono što treba pri vašoj župi, a Bog će onda podariti sve ono što treba. Vjerujem da vas je naša mlada gošća oduševila ovakvom svojom jednostavnošću, poput Svetog Josipa, opet tako dubokom e, iskrenošću, e, pobožnošću prema Svetom Josipu. Onda, naravno, kao što sam već i rekao, s Marijom i Josipom dolazimo do Isusa Krista. Hvala Isus i Marija i Sveti Josip.